Lijep pozdrav, dragi naši gledatelji. Dobrodošli u novi podcast Centralne TV. Čast i zadovoljstvo u našem današnjem emisiju, u našem današnjem podcastu pozdraviti Gorana Bilandžiju, predsjednika novoosnovane političke stranke u Vitezu, Hrvatske republikanske stranke novog političkog imena na području Središnje Bosne. Kakvi su ciljevi, planovi i ambicije Hrvatske republikanske stranke? Nešto više o tome poslušajte u našem podcastu. Gorane. Gorane, lijep vam pozdrav i evo, dobrodošli u Centralnu TV. Dobro večer gledateljima i pozdravljam sve dobre ljude u Središnjoj Bosni. Idete u političke vode? Pa pomalo moramo, pošto je ovaj politička scena ovdje umrkvljena, tako da... Evo, za sam početak našeg razgovora, možda da se ukratko predstavite našim gledateljima. Ja sam Goran Bilandžija, znači rođen u Travniku, izbjeglica iz Travnika, sad živim u Vitezu. Svoju karijeru sam proveo u financijama, odnosno u vrijednostnim papirima, u bankarstvu, u osiguranju. Evo kako to bilo o meni. Dakle, prilagodili ste se u Vitezu? Pa, da. Smatrate ga rodnim gradom? Pa, odakle ti je žena, tako da je to. Goran, razlog osnivanja Hrvatske republikanske stranke Vitez, pa i šire Srednja Bosna? Kako smo rekli već u uvodu samom, na sceni su političke partije koje su orijentirane klijentelistički, gdje običan čovjek ne može doći do izražaja bez stranačke iskaznice, ne zna se koja je opozicija, koje svi su uvezani, pa se pojavila potreba da se i mi aktiviramo, da pridonesemo političkom životu, pluralizmu u tom životu i tako. Evo, to su osnovne stvari koje mi prezentiramo ovdje. Evo, osnovali ste se općinski odbor prije nekih, nema ni mjesec dana. Koji su vaši ciljevi, aktivnosti u narednom periodu? Pripremate se za promociju ovdje i nastup? Pa gledajte ovako, znači, lokalna zajednica je mjesto gdje većina ljudi, odnosno svi ljudi u lokalnoj zajednici svoje životne potrebe u 90% slučajeva obavljaju to u lokalnoj zajednici. Znači, to je kao neka naša kuća koju moramo svi zajedno graditi na način da budemo konstruktivni, a ne da neki nabacuju maltera, drugi skidaju. Znači, u tom smislu, mi ćemo raditi na način da konstruktivno djelujemo u zajednici, da pokušamo neke projekte koje mi smatramo prioritetima gurati koliko možemo, sad nemamo vijećnika, ali kroz neke inicijative, kroz da pokušamo popraviti to i u tom smislu da ljudi u ovim našim općinama, ja to zovem općine, smo mi u stvari jedinstveno političko hrvatsko tijelo na ovom području, da pokuša svojim aktivizmom da pokrenemo stvari na bolje, jer lokalna zajednica Viteza Novog Travnika nije ništa drugčija nego lokalna zajednica u bilo kojem gradu Švicarskoj, manjem naravno gradu Švicarskom, i svim stanovnicima tih gradova možemo pružiti ono što oni tamo u Švicarskoj i u Njemačkoj imaju. Smatrate li da ćete, evo, kroz razdoblje koje je pred nama, moći napraviti dobar politički rezultat u Srednjoj Bosni? Pa mi mislimo da ćemo nuditi dobre programe, a birači će ti koji će prepoznati nas na sceni ili neće. Mislim, mi ćemo se boriti, naša je borba za političke glasove i to mi ne krijemo, ali ćemo se boriti na način da budemo konstruktivni, da dajemo prave prijedloge i da unaprijedimo život, da pružimo svima mogućnost da sudjeluju u sportu, u kulturi, u zdravstvu, u svim segmentima koje jedna lokalna zajednica nudi. Kako gledate na političku scenu Središnje Bosne i na vječnu koaliciju SDA, HDZ općenito u Srednjoj Bosni? Krećemo od Viteza, Novog Travnika, ali ajmo reći... Pa evo, govorim, upravo je to taj razlog zbog čega mi ovdje sjedimo, razgovaramo, čega smo se mi primili posla. Upravo taj klijentelistički odnos, znači, nepotizma, brat, sestra, rođak, svi smo u stranci isto i onda mi non stop se samo se mijenjamo, a problemi ostaju, problemi se nagomilavaju, ljudi odlaze. Posljedica svega toga je enorman odlazak Hrvata sa ovih prostora, ali i Bošnjaka, tako da mi imamo zajednički neke probleme koje treba rješavati. Da, slažem se, sa vama odlaze apsolutno svi, više se ne gleda nitko je Bošnjak, nitko je Hrvat, nitko radi u privatnoj, nitko radi u državnoj, tko je dobro situiran, ljudi su jednostavno nezadovoljni. Tako.
Ali zašto su nezadovoljni? Da li se iko pita? Zato što je Bosna i Hercegovina okarakterizirana na listi najkorumpiranijih zemalja. Dakle, pravosuđe ne funkcionira. Gospodarstvo se zanemaruje. Država buja. Troškovi rastu. Rade li tužilaštvo svoj posao? Ja mislim da ne radi. Ja mislim da ne radi. Ovdje imamo, sigurno puno privrednih subjekata i prijeratnih koji su bili giganti, koji su devastirani. Tužiteljstvo šta radi? Evo, ja pitan građane šta tužiteljstvo radi. Da li primijeti da nešto radi izuzev sumske krađe? I pokoje kriminalca koji dila drogu i to je to. Slučaj Vitezit. Slučaj Vitezit. Hajmo ovako razgovarati. Dvije financijske inspekcije dolaze i nemamo nikakvih rezultata. Stečaj traje u nedogled. Zakon o stečaju kaže 2 godine. Šta ima? A jako dobra privredna prilika bi mogla se u Vitezitu napraviti. Tehnološki parkovi i te tehnologije od sastavljanja. Pogotovo sad ova svjetska kriza koja je i odnosi s Kinom, gdje mi možemo preuzeti određeni faktor. Ali to nam je važno obrazovanje. Tako kao osnovni temelj postulat je obrazovanje. Da mlade kadrove imamo i da se ljudi vraćaju tu. Prije nešto više od godine i pol dana zavladala jedna euforija u Vitezu. Gigant iz Hrvatske, Zubak, kupuje Vitezit. To je bila euforija i ne samo u Vitezu, nego i cijeloj Bosni i Hercegovini. Mediji su brujili o tome. I evo, vidite, situacija oko toga. Ne mogu komentirati namjere gospodina Zubaka. Svako ulaganje u gospodarstvo, proizvodno gospodarstvo, je plus za našu zajednicu i treba ga podržati. Evo, tu imamo razne... Evo, sad je gorivo 3,30. Pa znate koje je to opterećenje za gospodarstvo? A na kraju i na krajnjeg potrošača. Evo, jučer sam razgovarao baš sa jednim velikim gospodarstvenikom iz središnje Bosne i kaže da su samo na gorivu u minusu 1 000 000 maraka što se tiče prijevoza i kamiona. A ja vas pitan sad sljedeći. Zašto ta vlada naša, kojem su strateški opredjeljenja gospodarstva i Bošnjaci i veliki građani, Komšić i ostali, i naša hrvatska koalicija, koja je gotovo jedna stranka, ne skine akcize i ostale namete na gorivo koje su gotovo 60% cijene goriva. E sad, ako kažemo da su 3,30, ako odzmemo 60%, ali znači, evo, koliko bi to naprijedilo naše gospodarstvo? Pratili ste federalni parlament, ukinute akcize, gorivo jeftinije za 40 fenigi, odmah u ponoć gorivo poskuplo 30 fenigi. To je nedozvoljeno. Dakle, podigli su maksimalno cijene i tek su reagovali nakon, evo, više od 2 mjeseca sukoba i u Rusiji, u Ukrajini. Hrvatska republikanska stranka od 21. govori da se skinu akcize. Jer taj skupljanje tih sredstava ne služi izgradnji autocesta, što vidimo. Bar za sad. A smo opteretili građane. Troškovi rastu goriva, troškovi rastu života, jer se sve to na kraju prelije na građane. Preko 5 milijardi konvertibilnih maraka za autoputeve, a mi nemamo, što kažu, 3 km novih cesta, nažalost. Mislim, to građani trebaju znati i vidjeti da se ništa ne radi. Odnosno da se napravi 5 metara ceste nekakve lokalne i onda se slikamo tu. Gdje su kanalizacije, gdje je voda, gdje su ta rješenja? Smiju li se građani usprotiviti vodećim strankama? Evo vidimo SDA je kod bošnjačke strane glasača dobio, ajmo reći, dobru kontru u narodu i pravdi. E sad, da li Hrvatska republikanska stranka HDZ 1990 mogu biti ta kontra HDZ? Pazite, Hrvatsko političko tijelo mora imati opoziciju. Mi je nemamo trenutno. Imamo, mi je kreiramo sad. Ova smatraju desničar. Koga smatraju desničar? Pa iz Mostara smatraju da je Hrvatska republikanska stranka ultradesničarska. Naime, onaj ko ne želi demokraciju i pluralizam u Hrvatskom narodnom saboru ne može smatrati nikoga desničara. Niste se odazvali HNS-u? Nismo se odazvali. Na cenzuru. Ko bi išao na cenzuru? Mi hoćemo da HNS bude tijelo hrvatskog naroda gdje se čuje hrvatski glas. Ne treba zatvarati za hrvatski narod ideje. Hrvatski narod će sud čije ideje su bolje. Takmičimo se u idejama. Nemojmo se takmičiti u zatvaranju i cenzuri. Smatrate da je HNS 19.2. bio apsolutno izdiktiran i unaprijed pripremljen? Pa ako predsjednik vodeće stranke kaže da su bili ponuđeni papiri take it or leave it, ili uzmi ili ostavi, bez da toga da mi možemo bilo šta reći. Pa možda možemo dati neki dobar prijedlog, možda ne možemo, ali ste nas trebali saslušati.
Kako komentirate da prvi čovjek federacije se nije obratio na HNS? Po meni, iskreno, mislim da je se trebao obratiti. Malo je teško meni da ulazim u međustranačke, odnosno stranačke odnose, unutarnje odnose u HDZ-u. Ja to ne bi se upuštao. Ne, pričamo o HNS-u, ne pričamo. Ne, ali okej, ali to je ipak tijelo i on je ipak predstavnik Hrvatske demokratske zajednice i najviši pozicionirani predstavnik Hrvata središnje Bosne. Tako je, baš tako. A ja sad to ne mogu dalje više komentirati s obzirom da mi nećemo da se bavimo strankama drugim i njihovim radom, mi hoćemo da budemo produktivni i da radimo na boljitku naše zajednice. Prije svega da ljudima bude bolje, jer ovo nije da mi uzimamo, nego da služimo narodu, da pokušamo popraviti poziciju naroda tako što ćemo služiti, davati dobre ideje, u ovom slučaju ideje, a poslije i poteze vući kako treba. Gorane, vraću se opet na ovo pitanje. Smatrate li da je najviši funkcionirani političar Srednje Bosne trebao se obratiti pred 900 ljudi? Ja mislim... I predstaviti Srednju Bosnu? Ja mislim da predstavnici Hrvata Središnje Bosne trebaju razmisliti o svom ponašanju i odnosu prema Hrvatima Središnje Bosne. A šta Hrvati Središnje Bosne misle, to će on reći uvijek na izborima. Narod je taj koji odlučuje, a mi smo tu da služimo narodu. Ako narod hoće to, mi ćemo ga poslušati, bez obzira na sve. A odnos unutar HDZ-a, mi ne možemo komentirati na taj način. To je njihov odnos. Da li je on sluganski prema dole moćima, centrima moći? To oni trebaju sebe pitati, stati sami pred ogledalo i reći zašto to nije tako i zašto je to tako. Kako žive Hrvati, ali i građani Središnje Bosne, Viteza? Kako žive? Obični građani. Obični građani, teško. Zato iseljavaju. Klijentalistički nastrojeni žive u komotu. Mada i ta komocija nije baš dugog vijeka. Ne možemo vječito crpiti proračun. Ja ne znam da li ste vi primijetili da je u proračunu općine Vitez projicirana stavka 140 tisuća maraka za političke stranke, a 100 tisuća maraka za sport. Meni to nije u redu. A ne znam da li je vama i da li je građanima. Ja smatram da nije. Političke stranke trebali živjeti od svog rada. Političke stranke trebaju služiti. To je privilegija da služiš svome narodu. Ovaj narod ovdje, uzdignuo ti glave, prošao najteža vremena sa svojim Hrvatskim vijećem obrane i tu nema zbora. Dugo godina ste u financijama, u bankarstvu. Kako komentirate situaciju na gospodarskom nivou Bosne i Hercegovine? Ima li izlaz iz ove krize? Pa, ima. Treba podupirati gospodarstvenike. A gospodarstvenici trebaju cijeniti svoje radnike kao najbolji resurs koji raspolažu. Jer on donosi konkurentsku prednost. Naime, evo, sad ćemo reći, jedan prijedlog. Zašto se ne ukinu porezi na dobit ako gospodarstvenik daje iznad prosječnu federalnu plaću bar dva puta? Znači, ako nekog plaća 2000 maraka, mora biti oslobođen poreza na dobit. Sad, naravno, šta je? Pa samim tim, taj novac ostaje opet ovdje. Tako je, kroz potrošnju, kroz PDV, povećat će se potrošnja. Potrošnja diže ekonomsku aktivnost. Ako mi nemamo danas za ove vode, za kave, za ručka, tako neće ni država živjeti. Ako čovjek živi od 500 konvertibilnih maraka, on preživljava. Ako ima 2000, on može... Može planirati budućnost u Bosni i Hercegovini. Može uštediti, može živjeti tu. U sadržaje koje ćemo mi nuti u lokalnim zajednicama. On se neće osjećati ništa manje vrijednim nego u Švicarskoj. Ne treba ići u Švicarsku. Omogućujemo svima pristup svemu. Kulturi. Pa imamo jednu izuzetno dobru kulturnu instituciju u Travniku, Hrvatsko narodno kazalište, čini mi se da se zove. To treba poticati. Hrvatsko amatersko. Amatersko. Pa evo, amatersko kazalište. Treba poticati. Sredstva treba naći za te svrhe, a ne za političke stranke. Za sport, za kulturu, za domove zdravlja. Pa mi imamo u Vitezu, ljudi se žale, mamograf ne radi. I mi nismo u stanju danima popraviti mamograf. Moraju ići u Bugojnu i u Kiseljak, jedino to radi. Je li to normalna pozicija u kojoj mi živimo i trebamo aplaudirati tome? E zato se Hrvatska republikanska stranka oformila i zato ćemo mi tako raditi. Da li će to narod prepoznat? Mi se borimo za glasove na taj način, ali samo na taj način da služimo i tražimo prioritete da našoj zajednici bude bolje. Tako su mnogi govorili, evo i prije vas, i ako dođu na poziciju, onda apsolutni preokret. Evo, iskreno se nadamo da ćete vi biti
Mi smo afirmirani ljudi. E, baš to. Pošto nećete živjeti od politike. Nećemo živjeti od politike i ne samo to. Mi plediramo na narod na jednu riječ koja se zove odgovornost. Odgovornost je ono što moramo svi imati. I da znaju svi koji su u policiji da je odgovornost ono što je uvijek čeka na kraju puta. Mjere svoj rad, odgovornost, izbori. Vi ste osoba afirmisana, imate svoju obitelj, imate lijep posao. Zašto ste se odlučili za politiku? Pa, obzirom da ja imam svoj posao, gospođa ima, moja supruga ima privatni biznis, imam i djecu. Hoću da ta djeca ovdje odrastaju i da imaju sve jednake uvjete, kao što sam rekao, bilo gdje na zapadu. Ne trebamo ići na zapad, borimo se da nam ovdje bude bolje. Bliže nam se izbori, hoće li se održati? Ha! Evo, njemačka ministrica vanjskih poslova je rekla da hoće. Vidjet ćemo. Međunarodne silnice se trude da bude ili da ne bude. Da li smo prepoznati? Nismo. To su politička pitanja. Međutim, treba imati jasne političke stavove. Hrvatski narod se treba boriti za Dayton i prava koja je dobio u Daytonu i u Washingtonskom sporazumu. Pazite, imamo priču o gospodinu Komšiću. Evo, ja ću sad dati tezu jednu, a onda vi mene opovrgnite. Gospodin Komšić niti je zakon, niti je legalan. Legalan znači da su ga birali Hrvati, to nisu, to znamo i to je lako dokazivo. A evo druga teza. Ako visoki predstavnici mijenjaju ustav federacije, donose izborna pravila u federaciji, onda to više nije zakonito. Treba se boriti. To je onda nametnuto. To je onda nametnuto i mi smo u protektoratu. I to treba jasno reći. Ali treba se boriti i ne reći mi se predajemo. Nema predaje. Ima prkosa, ima ponosa. Da li će doći do izmjene izbornog zakona? Evo, to je... Bliži nam se rok, evo, sredina trećeg mjeseca, još 2-3 mjeseca. Mislim do 1.7. da moraju biti raspisani izbori. To je minimum. Tako da, evo, sve je manje vremena. Iskreno se nadamo da će izborni zakon biti promijenjen. Vladajuća politička stranka u hrvatskom korpusu to radi 20 godina. Znači, neuspješno. Dakle, njima odgovara ovo? Pa, ta situacija im očigledno odgovara. Podjela vlasti, moći. Nikom nije strana od ovih vladajućih sad. Klijentelizam, rekli smo sve probleme društva, korupcija, percepcija korupcije. S kim bi mogli vi iz HRS-a koalicirati ovdje u središnjoj Bosni? Koaliciju, znači... Nećete sami na izbori? Mi sad se borimo da pokažemo ko smo, što smo i da nećemo klijentelizam. Do sad jedna politička partija koju mi gledamo u političkom spektru hrvatskom nije pokazala još uvijek da se odvojila od tog klijentelizma. Ne možete vi biti član političke stranke je biti u vijeću u 90-ci, a savjetnik ministru HDZ-a. To ne ide. To jednostavno ne ide. To je čisti klijentelizam i sukob interesa. A to nas ne vodi naprijed. To je jedan postkoalicijski dogovor. I u koalicijama i postkoalicijama treba imati principe. Vi znate da... Znači da nemamo oporbe. Evo, sad ste sami rekli da je to. Mi smo oporba. Hrvatska politička scena nema oporbe osim vas. Nekada je to bio i gospodin Lozanić, međutim sve je to stabilizirano i HDZ 90-ka i Stjepana Radića, HSS, mislim i Karamatić. Evo, ostaje nam da vidimo da li ćete vi podleći pritiscima. Do sad smo se odhrvali pritiscima, ali u političkom i za politički život i u političkom biću Hrvata je opozicija neophodna. Apsolutno. Ne možemo mi imati jedan glas. Imamo raznih ideja. Imamo strateške nacionalne interese, ciljeve, a ostalo je ko ima bolje ideje. Kako biste vi uredili Bosnu i Hercegovinu? Kako bi ja uredio Bosnu i Hercegovinu? Pazite, Hrvatska republikanska stranka traži poštivanje Dejtonskog sporazuma, vraćanje ovlasti oduzetim Hrvatima, kako izmjenama izbornog zakona strane OSCE-a, gdje su se tektonski poremetili pravo Hrvata da biraju svoje predstavnike, mijenjanjem Ustava Petrića i ovoga pokojnog Ešdauna.
Znači, to je osnovni minimum. Da bi bili racionalni, da bi manje država trošila, mi imamo i svoje prijedloge vezano za preuređenje federacije. Napravili, mi predlažemo reorganizaciju na dvije vele županije, od koje bi jedna bila sa hrvatskom većinom, a druga sa bošnjačkom većinom. I samim tim bi se riješili svi problemi, svi presuda koje opterećuju ovo društvo, kako međunarodnih sudova i tako i suda u Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Evo, malo prije ste spomenuli gospodarstvo, odlazak mladi. Kako to zaustaviti na jedan adekvatan način? Dakle, da spriječimo da naši mladi ne idu u Njemačku. Ako smo rekli, malo povećati plaće. Da ćemo povećati plaće, da ćemo napraviti životnu sredinu gdje oni mogu ostvariti sve svoje potrebe, kulturne, sportske, životne potrebe, gdje će biti pristupačno zdravstvo. Vrtići, zdravstvo, igraonice. Sve ono što općina pruža, to je do osnovnog obrazovanja od općine, a onda od kantona, srednje škole i ostalo. Jedna jako zanimljiva tema, 30 godina u srednjoj Bosni. A to je brza cesta Lašmanević polje. Evo, tenderi, raspisivanje, izmjene. ja sam se morao da smijet. Pazi. Izmjene, non stop neke izmjene. Lašva, evo. Brza cesta. Lašva, Donji Vakuf. Ako sam ja to dobro percipirao. Ne Donji Vakuf, Lašva. Lašva, Neć polje je ta dionca koja treba biti. Govorimo o dionci, ja govorim o cesti koja... Da. Do Jajca onda ide. Tu, do Jajca. Tu se, pogledajte sad, tu apsurdno. Dva strateška interesa, i bošnjački i hrvatski, su na toj cesti. Elite vladaju godinama. Nisu, ima ona pjesma, niti metra, niti milimetra napravo. Što se tiče hrvatskog interesa je da se spojimo na koridor 5C, koji nam otvara izvozno, privredno, Mađarsku, luka Ploče je tu, znači otvara nas u potpunosti. Za viteško gospodarstvo? Za viteško gospodarstvo, za gospodarstvo čitave srednje Bosne, postajemo komunikacijski spojeni na koridor 5C. Interesant. Tako je, to postajemo ulagačima interesantni, znači pristupači smo, nema puno troškova prijevoza, nema, vrlo jasno i vrlo jednostavno se dolazi onda u središnju Bosnu. Bošnjaci imaju pristup Bihaću i onda imamo 2005. projekt, 2010. čini mi se strateški, u strateškom planu federacije se kao prioritet određuje. Pri tome imamo, sad se moram vratiti na gospodina Čavaru koji je predsjednik federacije u dva mandata, ministar financija naš, ministar financija Bevanda, sklapaju ugovore, uzimaju sredstva, niko ništa ne gradi. I onda kao vrh sad pred izbore, dionca se pravi od Viteza do Neć polja. Od niđe kuću pravimo od drugog kata. Pa zar nije logično da krenemo od koridora 5C do Viteza, odnosno do Neć polja? Evo, fascinantno je da je, recimo, vaš ta dionca koju ste vi spomenuli, Vitez, znači od Eurodoma do Neć polja, do Petlje, izvođač, odnosno investitor je autoceste Bosne i Hercegovine. I pazite šta se sad dalje događa. Od Eurodoma do Viteškog semafora taj projekat preuzmaju ceste Federacije Bosne i Hercegovine. I sad je ovdje nastao jedan kolaps, vjerovatno zbog nekih interesa, gdje će, kako će, kuće. Interes uvijek u pozadini. A ja vas sad pitam, ako imamo vodeće ljude, pa evo, Fadil Novalić, Jelka Biličević, pa ministra financija, ministar prometa, gospodin Lasić, i mi šta imamo? Nemamo ništa. Pa je li to garant da se napravi ta cesta? Je li to ta naša snaga na tim mjestima da se to napravi? Da li je bilo bolje solucije da autocesta, kao što oni sada to žele uraditi, da ide tik pored poslovnog centra 96 Vitez, ili je moglo... Pazite, ne mogu se upuštati sad u trase kuda je šta trebalo ići, to se... Pa sad vam govorim, od 2005. 2010. trase se... Evo, zadnja je lokacija, dakle, da ide ovom dioncom koja je sad aktuelna ovom cestom, znači gradilo bi se pored nje. Ja mislim iskreno da će to uništiti viteško gospodarstvo. A ja opet mislim da treba pitati prometne stručnjake, gospodarstvenike koji su na tom području. Pa brojni gospodarstvenici se bune, evo, mislim. Pa znači treba pitati ljude koje je najoptimalnije rješenje. Ne mogu ja odlučiti gdje će ići cesta ako se radi o njihovom biznisu, ako prometni stručnjaci trebaju reći gdje. Meni bi bilo apsurdno da ja određujem gdje ide cesta i da se pitam to, da ne pitam struku. Bitno je struku pitati šta je. Zašto se svake izborne godine aktualizira ta tema i onda opet dvije godine ništa, pa opet
Cesta. Ima jedna duga cesta. I imaju neki izbori koji će doći za 4 godine, pa je treba ponuditi građanima, jer je to strateški pravac za središnju Bosnu, za gospodarstvenike, i onda je najlakše s njom manipulirati. Evo, ovdje, i svake godine, evo lopata bačena, a ništa. Što bi rekao moj kolega iz Mošunja, zakucali mi kolac, pored kreveta još ništa ne radi. Da si Dragan Čović, šta bi mijenjao? Da sam Dragan Čović. Znači, ovaj naš razgovor ide i mi smo nabrojali probleme sve, a jedan od kreatora vjerojatno je i on, pored ove, to je taj tepcet. Izetbegović, Dodik, Čović. Tri kuma. Ne mogu ja tu ništa reći. To je može film da se predsjednik snimi. Hrvatske republikanske stranke se izjasnio po tom pitanju, mislim da trebate to pogledat, pročitat i to vam je sve jasno. Vrlo rado ćemo znači, ugostiti. Znači, uspješnost i odgovornost. Ugostiti Slavena Ovdje nema ni uspješnosti ni odgovornosti. To je vaše mišljenje, šta bi radio da se, šta bi mijenio da ste Dragan, da se na mjestu. Ja vam, evo sad smo vam prezentirali šta su naši planovi i kako mi radimo. Mi nismo taj tip i to je to. Ja ne mogu razgovarati o Dragana Čoviću. Mi imamo svoj politički spektar, svoje političke programe i mi imamo vrijeme da ode u mirovnu. Da ode u mirovnu. To trebaju odlučiti HDZ-u i birači. To ne odlučujemo mi. Mi ćemo se svojim politikama pobrinuti da ponudimo ljudima alternativu. A oni su ti koji biraju i šalju u mirovinu. Mjesec dana ste, što kažu, aktivni na političkoj sceni. Poslali ste jednu, još uvijek niste, ajmo reći, dakle ne možete ni biti, jer da, niste u vijeću, ali ste poslali jednu ideju općinskom vijeću i načelniku vezano za obrazovanje. Gledajte. Spomenuli ste financiranje političkih stranaka, da se taj novac usmjeri na što? Političke stranke u sport. Obvezna rezerva načelnika se može interventno iskoristiti za ovaj naš, za ovu našu ideju. Vi ste spomenuli pametne ploče. Gledajte, i mi smo konkurentska prednost nas ovdje kao Hrvata, kao građana ovog, je obrazovanje. Mi našoj djeci, to je obveza prema našoj djeci, to nije obveza ni prema bilkom, nego prema našoj djeci da im omogućimo suvremena nastavna učila koja nisu skupa. Mi smo rekli po 20 ploča. Da li mora 20, to nek struka odluči. Zato smo rekli CCA, vrijednost projekta je 100.000 maraka. Ali je porazno da mi moramo tražiti dozere za sapun. To je porazno da mi u školi tražimo da djeca mogu oprati ruke dozere. Znači, mi tražimo osnovno. I zamolili smo gradonačelnika da tu inicijativu preuzme kao svoju i da je realizira. Evo i sad ga molimo da to uradi. Evo. Mi nemamo nikakvu sujetu. Molimo gradonačelnika da uzme našu inicijativu i da je realizira. I to je primjenjivo na sve općine u središnjoj Bosni. Isto onda je tako, to možda vaša inicijativa treba biti upućena prema Ministarstvu obrazovanja, nauke, mladih, kulture i sporta. Gledajte, općina je nadležna za osnovne škole. I mi smo to napisali u našoj inicijativi, da ne bi bilo zabune. Općina je nadležna za taj segment, uključujući Ministarstvo obrazovanja, koje je to trebalo već uraditi, ali oni isto koji ova brza cesta, stalno nešto obećavaju, nikad ništa uraditi, ali stalno nešto obećavaju. Nama ne trebaju obećanja, nama trebaju djela. Ako danas sutra uđete u vlast, uđete u općinsko vijeće, ajmo reći bolje tako, jeste li za prenošenje općinskih sjednica vijeća da to ide uživo? Da. Da, neki dan smo imali neko izjašnjenje vezano u elektronskim medijima i mi smo tu pogrešno shvaćeni jer je u našoj inicijativi bilo rečeno da je to manje važno, ali ne je nevažno. Treba se vidjeti šta političar radi i odgovornost političara i putem tog snimanja sjednica se svakako treba vidjeti. Ko šta radi na sjednicama, ko kakve prijedloge daje, ko je konstruktivan, ko sjedi samo šuti i diže ruke. Sve se to treba vidjeti. Vrijednost. Građani moraju znati šta ko radi i kako radi. Vrijednost ulaganja tog projekta je cca 2.000 do 3.000 manaka. Evo, dakle, dvije kamere, laptop i internet. Tako. Znači, vi govorite o snimanju, ja govorim o sapunima. Pazite, to je 1.000, to su dvije investicije od 3.000 maraka koje se mogu završiti sutra. Da. Građanima bi to bilo apsolutno interesantno. Ja mislim da bi bilo dobro za kontrolu vlasti i kako se radi da se snima. Novi Travnik, Vitez za sada nemaju ili ne žele to, ali evo,
Vidjet ćemo, naravno, medijski i politički treba pritiskati. Travnik je uveo snimanje općinskih sjednica kao i Bugojno. Doduše, u Bugojno je bilo dosta, ajmo reći, nekih tenzija i trzavica oko toga, jer tamo ima i dosta oporbenih medija, naravno što ne paše vlast, jer onda kritizira njihov rad. Pa, mediji su kontrola vlasti. Mediji trebaju pratiti i kritizirati stvari. I mi očekujemo da, kad mi budemo radili, da budemo kritizirani gdje griješimo. Smatrate da su kupljeni mediji u Srednjoj Bosni? Da su kupljeni. Trebao bi znati medijsku scenu u Središnjoj Bosni do kraja da bi mogao znati jesu kupljeni. Dobro, pratite me. Ja sad, ovo koliko mi radimo, to je ovih zadnjih mjesec dana, nisam naišao kod vas na neke ograde da bi ja rekao da smo mi onemogućeni za rad. Ja moram pohvaliti Viteški Bak koji isto tako ispratio nas u svim našim. Tako da ja sad nemam taj utisak. A da li se financiraju parama od stranaka, odnosno izvlačenjem iz proračuna, to je sve moguće. I sad kako se to interesuje, to teško je sad meni tu diskutirati, iskoda nemam realni jasni pokazatelja. Godina i pol dana, novi načelnik, možete li ocijeniti njegov dosadašnji rad? Boro Marjanović, njegov rad? Evo, ocijenio sam. Evo jedna, Gorane, poruka za kraj našeg razgovora našim stanovnicima Viteza, Novog Travnika, Središnje Bosne. Ništa, samo ima još prkosa, ima još ponosa i ima još nade. Mi ćemo se boriti. Borili su se naši, borit ćemo se i mi. Neko u ratu, neko u miru. Tako je. A sve za napredak nas, naše djece i za naš boljitak i za ostanak. Nema predaje što bi navijači Dinama rekli. Još za koga navijate? Za Hajduk. Rezultat? Pa ja vjerujem da će Hajduk pobijeti jer sam navijač Hajduka, ali meni je svejedno. Sube prvak. Ko, Hajduk? Da. Moguće. Ja bi volio da bude. Dame i gospodo, bio je to Goran Bilandžija. Hvala ti, Gorane, za gostovanje u podcastu Centralne TV. Hvala vama na razumijevanju, na pruženom prostoru, na prilici da kažemo nešto što mislimo.